računima građana 10 centi jeftinije mjesečno, ali šta to, kako to? Ne, to je 10 centi po megavatu. Znači 10 centi po megavatu, rekao sam vam da su sve te razlike na razini godine prosječnog potrošača otprilike nekoliko eura. U bilo kojem slučaju, bili kod Međugorje plina po staroj cijeni ili po novoj kod nas. Mislite li da će to biti dovoljna motivacija građanima? Jer mnogi, ja mislim, da mnogi kažu da žele ostati u plinaru, ali možda ne razumiju taj proces šta je sad javna opskrba, šta sad više nije javna opskrba. Pa zato mislim da je ključna informacija upravo ovo što sam rekao. Građani, ja mislim da dio građana misli da ako su sad kod GPZO tržišno, da GPZO može u nekom trenutku dići cijene, ne može. Znači, ajde da to odmah razriješimo. Ukoliko građani potpišu ovaj ugovor do 23. rujna, mi jamčimo tu cijenu. Mi ne možemo povećati cijenu za cijelu godinu dana. Znači, dok ne ide opet nova plinska godina i opet novi natječaj. U tom smislu, ili novo definiranje cijena, to je preciznije. Tako da, u tom smislu, GPZO ne može niti promijeniti cijenu, niti može uskratiti isporuku plina. Znači, jednostavno, obvezuje se na opskrbu plinom i na opskrbu plinom točno po toj cijeni. Tako da u tom smislu doista ne vidim šta bi tu za građane onda bilo riskantno. Da, evo, ako imate još pitanje, ali vjerujem da će dobar dio građana ostati. Sad, koliko je to, jer ovdje je potrebno aktivno neko djelovanje da bi se ostalo, malo i kontraintuitivno, da bi ostali kod GPZO-a, vi morate aktivno djelovati. Da biste ostali, morate otići. Da. Ne, morate aktivno djelovati. Ne, točno. Znači, morate se prebaciti sa javne opskrbe na tržišnu da bi ostali kod istog opskrbljivača. To je malo kontraintuitivno, ne samo da je kontraintuitivno, nego i zahtijeva određenu akciju, određeno djelovanje. Tako da po inerciji sigurno određeni broj ljudi će preći na Međugorje plin, odnosno ostati u javnoj usluzi, ali vjerujemo da dobar dio građana će, s obzirom na ove uvjete financijske koji doista ne čine neku razliku u cijeni, vjerujemo da će ostati kod GPZO-a, odnosno preći na tržišnu uslugu.